Moja sljedeća gošća je Miranda Zakarija, potpredsjednica Udruge Nada. Dobar vam dan. Najavit ćemo dan Narcisa koji će se u Rijeci i u ostalim hrvatskim gradovima obilježiti u subotu. Dan Narcisa posvećen je ranom otkrivanju raka dojke. Želite podsjetiti na važnost pregleda, ali i samo pregleda. Upravo tako. Dan Narcisa je upravo i poteknut od toga da bi se žene osvijestile koliko je važna prevencija i koliko je važno rano otkrivanje raka. Mi smo evo dokaz da i poslije takvog saznanja i poslije takve bolesti, ako je na vrijeme krenulo se, možemo još dugo i kvalitetno živjeti. Zato apeliramo na žene da odlaze na preventivne preglede, da žene koje su od 50 do 69 koje dobivaju poziv na svoju adresu da se odazovu, jer taj jedan pregled koji im je neko drugi i zakazao i ne mora čekati uputnice, ne mora čekati redove, ali jedan takav pregled može spasiti život i mnogima je spasio život. Nažalost, zadnjih godina je trend da i mlađe žene oboljevaju. Važno dobna je granica je sve niža, nažalost. Sve niža. Mi smo čak jednom imali djevojku od 18 godina. Tako da nekad je bilo između 50. i 60. ali sada je to sve niže i niže. I zato preporučujem, znam, trebalo bi jedanput mjesečno raditi samo pregled. Međutim, ja bi ipak preporučila da se mlađe žene odlaze barem jednom godišnje na jedan ultrazvučni pregled, jer ono što mi ne možemo još napipati i vidjeti golim okom, jedan ultrazvučni pregled će to pokazati. Znači, rak dojke i dalje vodeći uzrok smrtnosti od raka u ženskoj populaciji. U Hrvatskoj godišnje umire prosječno 1000 žena. Kakve su brojke u našoj županiji? Pa imamo podatak od 2017. još imamo od 2018. kao od 200 žena, nažalost, 64 je izgubilo bitku. Svake godine Dan Narcisa naravno ima i humanitarnu notu. Za što se ove godine prikuplja? Evo, mi smo već i prošle godine s našim ružičastom vrstom počeli skupljati novac za KBC za bolesničke krevete. I bili bismo ga i predali, ali za sad još nismo, jer nažalost kirurgija nam je trenutno stisnuta na drugom odjelu jer se renovira njihov odjel, tako da kad se vrate spremni smo barem dva kreveta da im doniramo, tako da ćemo i iz ovih Narcisa jedan dio novaca ide za bolesnički krevet, a jedan dio ide za rad udruge. Znači, u subotu će biti štand na Korzu, prodavat ćete na Narcise. Ali na štandu će posjetitelji i posjetiteljice moći doznati i neke informacije. Informacije dobit će i naše promotivne materijale, a naglasila bi da nije samo u Rijeci, da su nam u pomoć stigle i žene u Kostreni, u Bakru, u Novom Vinodolskom, u Crikvenici, u Omišlju, u Cresu, u Moravicama, i ja im se svima zahvaljujem što će dati svoje vrijeme i pomoći nama i za udrugu žena i za tu našu donaciju koja će biti za KBC. Dakle, u subotu kad vidite Narcise, znate svakako, što dođite, vam je činiti, preplavit će Korzo i sve ove gradove žuto, koje ste sve spomenuli. Će biti žuto. Evo, Udruga Nada je organizator svega. Koliko članica imate? Mi imamo sad oko 160, odnosno 154. Od toga su nam 10 pridružene. To su podupirajuće osobe koje nemaju karcinom dojke, ali su nam voljne pomoći i u našim akcijama i druže se s nama i uglavnom su nam od velike pomoći i ja im se zahvaljujem. Evo, zahvaljujem se svima koji će doći na Korzo, pogotovo u medicinskoj školi. Njihovi đaci nam jako puno pomažu. Ove godine nam se ponudili su se i studenti medicinskog fakulteta, pa će u petak isto na medicinskom fakultetu biti prodaja naših Narcisa. Aha, to je pred veliku akciju u subotu. Je. Evo, zanima me još u udruzi, vjerujem, osim druženja i razmjene iskustva koja vam je potrebna, što još članice mogu tamo dobiti? U udruzi ono što ja uvijek govorim da je jako bitno za svaku ženu koja operira karcinom, imamo vježbe. Te vježbe jako puno pomažu da naša ruka ostane pokretna,
godina da se spriječi limfedem, jer nažalost još uvijek se događa da dolazi do limfedema. Ali u slučaju toga čak imamo našu gospođu fizioterapeut koja nam može raditi i limfnu drenažu. Tako da stvarno je jako, jako potrebna ta vježba. Osim toga imamo Ruke Nade. U Ruke Nade radimo neke naše proizvode i udružimo se. Imali smo radionicu šivanja i radionicu rađena kompiruše, uglavnom jako se lijepo zabavljamo. Osim toga, evo, ja se zahvaljujem našoj onkologici, profesorici, docentici Lovasić, koja dolazi jedan put mjesečno, volonterski, i razgovara s nama i dava suport i podršku našim ženama. Znači, poziv da jako se mogu vam pridružiti, trebaju samo doći. Tako je. Imamo i naše volonterke koje odlaze na KBC, gdje srijedom razgovaramo sa ženama koje čekaju operaciju i svojim nekim svojim iskustvom dajemo im neke naše savjete kako i kako se suočiti, kako se boriti s tom borbom. A osim toga, evo ga, mi smo i primjer da je to jedna prolazna faza koja će proći, samo treba biti hrabar, treba vjerovati svome liječniku, treba vjerovati u terapiju koju se dobije i sigurno će poslije toga biti dobar i kvalitetan život. Evo, jedna lijepa poruka, s njom ćemo i završiti. Možda još samo u subotu, štand od koliko do koliko sati? Od 9 do 13. Od 9 do 13. Miranda, hvala vam puno na dolasku. Hvala vama.